kako ti je bilo u Osijeku, prošle godine si bila u finalu, za 2 tjedna nastavljaš u Zagrebu na turniru očekivanja Golema. Evo, uvijek se lijepo vratiti u Osijek nazad, pogotovo prošlogodišnjeg finala. Uvijek mi je drago tu igrat i pogotovo još u Hrvatskoj. Danas mislim došla sam do polufinala, ok, bilo cijeli turnir, ali jednostavno danas nije bio moj dan. Ali evo, nastavljam opet za tjedan dana u Zagrebu. Što očekuješ od Zagreba? Pa očekujem da igram dobro, a rezultat će, ja mislim, sam doći, ali naravno koji svaki osvojiti turnir. Imaš li kakav komentar o ovom turniru ovdje, kako ti je organizacija, kako si se Super ste me ugostili. Od prvog trena kad sam ušla kroz vrate bila Antonija, di si. Tako da uvijek mi je lijepo vratiti se još jednom u Osijek. Baš je grad je predivan i atmosfera i sve okolo.